Brdski biciklizam jedan je od mlađih ekstremnih sportova, a među disciplinama posebno je atraktivan spust. Za takav sport treba imati i dobru stazu, a upravo takvu uredili su pakrački zaljubljenici u taj sport pokraj izletišta Omanovac na Psunju. Staza je toliko dobra da je na njoj i sve više stranaca. Mnogi će na prvi pogled reći da je ovako nešto suludo, no za ove djevojke i mladiće, od kojih većina već ima dosta biciklističkih spustova iza sebe, ovo je sport bez kojega kažu ne mogu, a svaka utrka je još jedna prilika za dokazivanje. To je ovo druga godina za redom da uspijemo organizirati utrku za svjetske bodove. Trudimo se, nova staza tu i dovodimo nove vozače. Ljudi žele voziti, sviđa im se ovdje i dolaze u sve većem broju. Ali ovih 150 vozača mislim da je dovoljno potvrda tog što mi radimo. A da su organizatori iz pakračkog kluba Titan uspjeli složiti iznimno privlačnu stazu, svjedoči i to da je na padinama Psunja bilo vozača ne samo iz Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine, već i iz Španjolske i Velike Britanije. Došao sam u Hrvatsku kako bih upoznao nove ljude i vidio nove staze. Iznenađen sam koliko je dobra ova staza, posebice jer u Velikoj Britaniji već 10 godina vozim na istim stazama, pa je ovo za mene lijepo iznenađenje. Ja sam iz Španjolske i mogu reći da je staza jako dobra, sviđa mi se. Ima dovoljno oštrih strmina i dobrih skokova, sviđa mi se. Iako će mnogi reći da je riječ o iznimno opasnom muškom sportu, stazom je projurilo i nekoliko djevojaka. Ima nas nekoliko koji se natječemo, nažalost u Hrvatskoj je to svega 2-3 djevojke, ali evo došli su cure iz Slovenije malo popuniti kategoriju i konkurenciju. Vani je to znatno rasprostranjenije među curama. Pa je, ali opet ne u tolikom broju kao za muškarce. Vidimo dosta je opasna staza, ima i ozljeda. Jeste se vi nekad ozlijedili? Nekad. Pa jesam, ozlijedila sam se sad tu konkretno na ovoj stazi, hvala Bogu nisam, ali prije je bilo ozljeda. Nije to ništa tak strašno, tu i tamo koji lom prsta, ali to se sve brzo sanira. Staza u Slavoniji bila je puna gostiju iz Slovenije, kojih je bilo i najviše, jer se utrka bodovala ne samo za hrvatski, već i slovenski kup. Usto je kod naših susjeda taj sport iznimno popularan. Na stazi kod Omanovca bio je i slovenski državni prvak. To pa... Velika odricanja su potrebna da bi se uspjelo. To traži svakodnevno treniranje i to više puta na dan. Onda i sam uočiš što treba popraviti, jesu li to skokovi ili nešto drugo. Treniraš svaki dan pa vidiš. U zonu pokraj Buzeta u Istri ovo je druga staza za biciklistički spust u našoj zemlji. Sudeći po zadovoljstvu i odazivu vozača, organizatori su i ovaj put, pripremivši novu, još atraktivniju stazu s nekoliko skokova, pokazali da će i dalje na obronke Psunja dolaziti sve više ljubitelja brdskog biciklizma.